odnose između partnera u vladajućoj većini smo imali prilike gledati prilikom izbora odbora za ljudska prava, predsjednika odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, gdje je DP prešao jednu crvenu liniju. Sad će prijeći i drugu crvenu liniju. U stvari, da ponovim ono što sam rekao, oni su prešli više crvenih linija nego što sam na crveni zastava u životu vidio, a nisam ih malo vidio. A što se tiče DP-ovi državnih tajnika, oni vam dođu, kako bi Dabro rekao, kao protugradne rakete. Od njih nikakve koristi, a njima je psihološki dobro da imaju državne tajnike. Sada će biti čak dva okruga stola. Domi smo pokreda, sad su najavili svoje jako smeta što će biti vrijeme biti drugi. I oni tvrde da eto, sveučilište ne bi smjelo samo uživati o studijskim programima koje će se izvijeti. Pa onda neka DP odlučuje o svemu. Čini mi se da u Ustavu postoji nešto što se zove autonomija sveučilišta, koliko god ponekad i nama to malo nije baš uvijek dobro sjelo kad smo gledali što se sve radilo, posebno rektori na Zagrebačkom sveučilištu, ali dobro. Što se tiče dva okrugla stola, nekad svijeta 1000 okruglih stolova. Koliko god ima dvorana, može se okrugli stolova organizirati, zato i služi parlament da se čuju različita mišljenja. Smeta i posebno što je pravobraniteljica odlučila doći na jedan, a na njihov to, što se tiče tih tema, sve ono što njih smeta, meni je drago i vjerojatno obratno.